Dragi okupljeni hrvatski zbore, sve vas srdačno pozdravljam na ovom svečanom zboru. Sa svima vama dijelim radost ovog trenutka, današnjeg slavlja svete mise i davanja prisege pukovnije Ante Bruno Bušić. A sada ćemo izmoliti blagoslov za hrvatsku zastavu i blagosloviti ove krunice. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Gospodine, usliši molitvu moju. Gospodin s vama. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, čija riječ posvećuje sve stvari, izli svoj sveti blagoslov na ovaj stvor hrvatske zastave, koja je simbol hrvatske države, i neka ona pobuđuje ljubav prema domovini i našem hrvatskom narodu. Neka u našim braniteljima budi hrabrost i neustrašivost u obrani hrvatskih ognjišta i svih drugih svetinja. To te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. U Posušju je 13. lipnja 1992. godine svečano prisegnula još jedna postrojba hrvatskih boraca. Pukovnija sastavljena od hrvatskih mladića naoružanih ljubavlju i spremnošću za obranu domovine, oružjem ubojitijim od neprijateljskog i tvrđijim od kamenjara na kojem je brane. Nazvala se imenom simbolom hrvatskog otpora, imenom simbolom žrtve Titovog komunističkog režima, imenom intelektualca, pisca, novinara i beskompromisnog borca za samobitnost Hrvatske. Nazvala se pukovnijom Ante Bruno Bušić. Spremni i život dati za obranu stoljećima snivane države, ugrožene danas od barbarogena srpsko-bizantijske krvi, ovi su mladići neskriveno ponosni na Brunino ime. Za državotvornu ideju Bruno je živio. Znaju oni, za nju je i pao. Bruno Bušić.